haljeni, tek vidim tamni oblak umornih koraka i toj gustu kosu posutu zvijezdama. Noća se snovi zlate, ti blistaš u javi, a moje ruke nad tamom gore njeme. Čujem zvuk jeke zamrle tišine, što guši jauk neba u krvi tupine. Ja slušam nepoznate riječi promukloga svoda, vidim usred mraka bat tvojih koraka. Na stopama svojim gledam tvoju sjenu, vidim moj sutra, dane, danas izgubljena. I ova noć doziva snove, zanese nam, njen odjek nudi osmijeh nevidljivih hrana, bez cilja, treper obris jutra, korak, a tvoje stope prate moj teški korak. Ja volim taj oganj, tvoj šapat kose, i volim noć, kad u lice kisne, tu pjesmu što nas tješi usred mraka, dok nečujno hodamo stazom bez koraka. Znaš li noći kad se škuri nebon, okružen tek zbog kunića svitla, a nevjera okolo bati, za pitanje čana svazda prati, kad me misli taro, a namoć se za se veže, jer o ljuštu svakoj vidim samo tebe. Pitaš li se i ti, kao ja sadac, donkle sežu grilji, nosimo li brime oni prije nas, moramo li ovako patit da ni ove duše doba u visine za se nađu spas. I opet se pitan, ko se svojim grijen cijeli život namita, možda grišin, ali ne znam pravo reć i ne želim vidit ča ja činin isto. Govorili vavik da su oni pre nas ispašali tuje grije, da im duše najdu spas. Vjerovat ću, prvo ću razumit, ma ću vas da pitat, začesa se baš na nas griju ti ajitat, da bi oni našli spas. Sve bi laše bilo, pridurabit mine, da smo se barenko intrali u vrime. Daleko dolje, ispod tih riječi što nas guše, umorno se tijelo krči, teške misli šute. Crni oblaci zjene zamute, mrak za njemi, riječi se i otrova, tišina zašuti. Grumovi pljušte odasvud, lome grane, a riječi oštre, ubojite, bešćutne i hladne. Nebeske grudi puc
kresaju, krv ništa lije, a pogled mračno hada u suzama, smije. Daleko dolje, gdje se krije tama, noć svoje ruke pruža, traži odjek dana. A duboka visina, što je tjera vjetar, trga čipko oblaka, suncu zlatni vjenac. I u vatri hladnoj, što plamsa o nama, gasi naše dane ognjen zaborava. Se njemu. Kronih ruku vrijeme što je kleklo, izgubilo dušu, na tamom jeca. U ponor zapelo sve niti dana i vučemo je sutra do bezdana. U mraku srca ruši se pusto htjenje i vidim u porazu krmoje duše. Izgorelo ljeto, djeca i prvi kiša, uplakano lice, kraj hladnog ognjišta. Gledam mirisne riječi sa tvojih livada, sumnju pod krovom u dubokoj sjeni i slušam pjesmu bespomoćnog krika koji jeka što plovi beskrajim. Sad želiš razgorjet izgorjelu tamu, umorno čelo spuštat ka nemoćnoj ruci. U mraku čekaš puno teških misli i lomiš nadu koja na smrt sluti. Spuštam, sada vjeđe, svjetlost mi se javi, na uskom udru nikla sva ljepota, gledamo se njemu, a biserne riječi odjekuju kao jeka odziv tvog imena. Između dva beskraja. Nerijetko se pitam zašto su moje noći mračne iza punog mjeseca,
a šumovi vjetra gušu daljinama, kad su im blizine na dohvat razigranih grana. Noć je i ti si pored mene. Tišinu prekrida srce zidne ure, što otkucava vrijeme kojem ne možemo pobjeći. Ove noći više žuri, prebrzo otkucava sate, ili mi se to samo čini. Nije ga brigam kako koristimo vrijeme, niti što ono čini s nama. Ni koliko su duge naše noći, najčudnije pak teče izgubljeno vrijeme. Samo noć zna njegove skrivene staze za otiske tvojih stopala što tragoveno stavljaju i slijep korak na golom tijelu noći. Rasut plast zaostavljene svjetlosti samo je znak ovog samovanja što boli nevin glas daljina i opija žudnju neba. Kapi kiše rastu, a vjetar silazi iz mračne dubine noći. I teče vrijeme, a ne samo rijeke. Vječnost ima granica koja se nikada promijeniti neće i vrijeme ništa nikada neće izliječiti rane nezaraštene. Svi nosimo sjenu grobavu srcu. I samo svjetlo zna tamo sjajna, bezdana, a noć mračno srce jutra. Između dva bezdana prekinule se niti ljubavi, a tamni cvjetovi prekrili svu žudnju beznađa. Ostanule nove noći i zaiskrio novi osjaj prošlosti u dnu šume šutljive. I ti si šutjela s utjehom u zrcalima misli, odlazeći ulastitu noć izgubljenu. Na dlanu si nosila oblake uspomena i nemir sutrašnjice ponovo za gospodari oronuli mislima bez spokoja. O, kako je teško mirovati u tišini i nalaziti mir ispod zvijezda. Jutarnji povjetarac se donese utjehu u zrcalu misli i zaustavi uzaludnost govora. I čujem tvoje meke korake kraj mene, drhte ruke u novim osjećajima prošlosti i ganut dan pored mora što u sebi nosi vjeru nadanja. I pitam se što ostaje u srcu nesigurnog koraka. Samo krvave kapi jada i riječ na dnu vjere nadanja. I tko još može zaustaviti zalutali korak? A crn dan čeka na trnovitoj stazi raskrivljenih ruku. Ne idi tuđim putem ako si spremna ići i ne okreći se za vlastitom sjenom. Prekorači stepenicu i počni novim korakom.
nedjelja, kao žrtva vremena, očekujući njegov blagoslov ili kaznu. Nemir u meni cvjeta poput nježni cvjeta orhideje, očekivanje onog što će biti. Noć diše kratkim dahom, uplašena vlastite tame ili mogućeg svjetla u njedrima mraka što otkriva njezine tajne, sve je razmotano klupkom mjesečeve sjene. Crni demoni, gospodari carstva mrake noći, ispružili svoje požudne ruke prema razbuktaloj čežnji, što mi osvjetljava put do našeg prvog susreta. Plašim se sebe sama. Pomislim da te neću naći tamo gdje smo se uvijek sretali i ne vjerujem da je beznače jedino vrelo u rijeci zaborava. I pitam se, gdje je onaj sretan san kada se osjećaš kao utopljenik u gudorama rasvjetalih latica nježnosti, kada u bunilu dozivaš ono što već imaš i zbog čega jesi bunovan i stran samom sebi, kada svoje postojanje ne prepoznaješ i ne sjeća se ničega nakon što prođe to stanje vriska i besvijesti. A tebe sanjati, mila moja, dar je što se ne može usporediti s nikakvim draguljima, ne može opisati sve bogatstvo škrtih riječi izvan dosega je našeg svemira. Napojiti naše noći i zatomiti vlastitu žeđ bez kraja je put kojeg još nismo prevalili, a odgovori ni otkuda stignu. Zastani posljednji put i prođi da ne izgubiš vlastitu nit postojanja. Ne okreći se ni za trenutak i ne traži žaljenje ni praštanje. Prvi korak je ponovo ispred tebe i ne zaboravi zaustaviti sat vremena na cilju što te čeka. Utopljenu svoju tugu, žaljenje je blaga riječ što opada na dno mog srca poput kamena, prekrenog požutjenim zavisama dana, što je gora kokut žudnje u njedrima, a svi odgovori sniju zakopani duboko u srcu. I tko razumije tajanstveni rast riječi drtavog lišća na vjetru? Ako znaš, reci, čekam te. Došao je ponovo onaj dan kada mu se zagledam u oči odlučno, bez da trepnem kapci mu pitam što će biti danas i kakvi je dnevni raspored pripremio. Rijetki su do duše ti dani kojima prepustim da odlučio o mojoj sudbini,
obično najđu poslije teške i tegobne noći, kada se budem umorniji nego što sam legao. Naprosto nisam mogao disati od težine snova, koji su se odjednom sjetili mog najranijeg života, koji meni danas nije jasan, ali ga snovi sasvim kristalno opisuju, tako detaljno da si sada, kada se približava vječni san, uplašim i vičem u snu, kao da kuća gori. I kada se probudim i prekine ta strašna mora, borim se protiv sna, bojeći se da bi mi one slike mogle ponovo iz grla oteti brisak. I tako, budan dočekujem jutro, umoran do kostiju, što se ono kaže, kao da je valjak prešao preko mene, i prepustim se tom danu da me on vodi k svim obavezama ili besposlicama. Slika smo ponovo izblijedili, sve sile u sivoj supstanci, osobito centar za zaborav, angažiram u iskorištavanju i brisanju tog užasa, tako da ne ostane ni jedna slika. Zato sam se to danas prepustio danu da me vodi do noći. Osjećam da ću lijepo provesti to vrijeme, jer je sunčan, bez idaška sparine, pravi ljetni dan, kao oni nekadašnji provedeni na portu ili ispod nekog tamarisa, na žalu, učeće anatomiju reproduktivnog sustava. Evo i danas, sunce blista, ljeto kao da se zapalilo. Doduše, na vijestima se mogu vidjeti oblaci dima, jezici vatre u mnogim primorskim krajevima, kao rezultat vrijednih ruku i čistih misli ljubitelja prirode, a možda i samih ljudi u toj prirodi. No, zakucao sam po jednom području koje je u domeni policije, a ja to nisam. Eto, i sami zapažite o čemu čovjek razmišlja kada mu je san isprekidan, a besanica nije, i ulijeva ulje na vatru. Tko je ulja, tko vatra, prepušta vam da odlučite. Pjesma cvrča kako mene odjekuje kao zbor Berta Kemferta. Uživam u slušanju tih ljetnih pjevača, kojima ne trebaju ni note, niti dirigent. Pjevaju iz punog grla, nesvjesni da će pri kraju ljeta zamognuti zauvijek, ali takav je život cvrčaka. I vraćam se u stvarnost koja me reže svojim oštrim bridovima. Osjećam da mi prijeti vrijeme, a ja odlazim još jednom na obalu da potražim izgubljene godine mladosti, naše mladosti. Kroz moju prošlost luta zaleđeno sunce i čujem šapat preminuli šutnje zakopano u posljednju riječ muka. Zar je moguće govoriti zatvorenih usta? I uzalud pomislih na obećanje ravnodušne budućnosti. Sazreo je trenutak jedne razorene nade, nestalo u daljinama nedogleda. Zar ima smisla dozivati gluho vrijeme? I je li još itko dosegao granice nečujnosti? Zalutali glas tinja na izgubljenim stopama pogašene vatre ovoj noći zakašnjele prošlosti.
sna. Utkana u misli proljeća bez uspomena o tom postojanju u godinama koje se ne vraćaju. Zašto je vjetar raspleo obrise tvoje u beskraj sunca, tvoj dah utkao u plamen umirućeg dana? U dubinama tvojeg glasa vidim godine izgubljene u mirisu prošlosti, u mirisu lovora i lavande, u očima vrijesa. I tražim sutra, prekriveno crnom koprenom nesigurnosti, gledam svanuće i suton i nalazim te u nestanju zvuka, u tamnici noći, dahu vremena koje ne vidim niti čujem, ali osjećam u polomljenim granama probuđene ljubavi.